Inicijativa za izmjenu odluke o određivanju radnog vremena pravnim licima i preduzetnicima koji obavljaju trgovinsko-zanatsku i uslužnu djelatnost na području grada Banja Luka predata je na protokol Skupštini grada. Iz Banjalučkog gradskog odbora Srpske demokratske stranke ističu da se izmjene ne odnose na SP radnje i kioske, već da je fokus na velikim trgovačkim centrima. Sama peticija je trebala 7 dana, prikupljeno je 1300 potpisa. Ljudi su se rado odazvali, bez obzira i koje nisu gledali ni na partijsku pripadnost, ni bilo šta. Bili ste svjedoci da su to potpisivali različite političke grupacije. Jednostavno, to je dobar moment i trenutak da se ljudi objedine oko jedne zajedničke stvari koja je iznad naših političkih dešavanja ovdje u Banja Luci. Građani Banja Luke podržavaju ovu inicijativu i smatraju da odluka treba da bude donesena kako bi prije svega porodica bila na okupu. Jako je bitno nedjelja neradna da bude radi odgoja, samog odgoja djece. Djeca, roditelje malte ne vide. Ako radi nedjelju, djeca idu u školu, znači oni se ne vide. Djeca hodaju po ulici, to je mnogo, mnogo bitno radi djece da roditelji mogu uticati i vaspitavati svoju djecu i izvoditi na pravi put. Tako smo mi nekad svoju djecu. Neradna nedjelja treba svakako da bude neradna, jer ipak to je dan kada porodica treba da bude na okupu, kada treba da budemo svi zajedno. Podsjećamo na prijedlog gradonačelnika Bijeljine Ljubiše Petrovića, Skupština ovog grada krajem 2021. godine donijela je odluku o neradnoj nedjelji.